Sigurno ste čuli za onu poznatu izreku: prvo počisti u svome dvorištu. E, te krilatice drže se u gradu Vrbovskom, gdje su organizirali jednu zanimljivu ekološku akciju. Više cvijeća, manje smeća. Lijepa je krilatica koje se rado drže u Vrbovskom, sredini koja brine o svom okolišu, zaštiti okoliša, koja provodi brojne akcije i inicijative. Na jednu takvu akciju upravo smo stigli. Zove se Očistimo svoj grad. Naravno, puno toga o tome zna gradonačelnik gospodin Dražen Mufić. Lijep pozdrav, gospodine Mufić. Dobar dan i vam. Očistimo svoj grad. Lijepo zvuči, ali lijepo je ovo što vidimo na terenu. Ogromna jedna akcija, pogotovo u današnje vrijeme. Stvarno hvale vrijedna, preko rekli ste 180 ljudi angažirano, evo vi nam recite detalje. Pa evo, ovo što danas vidimo zapravo je rezultat ovakvih akcija i one brige koju mi vodimo u gradu Vrbovskom da nam grad bude čist i uredan. Ova akcija se ponavlja već četvrti puta, četvrtu godinu za redom. Ona ima sve više sudionika, današnji broj sudionika je negdje oko 180 ljudi na terenu. Radimo na više od 30 lokacija i u svih 9 mjesnih odbora. Što se čisti, evo, koje su te neke točke ili punktovi koji su posebno bitni i važni? Pa gledajte, čiste se prvenstveno centri svih mjesnih odbora, ali isto tako i divlji deponiji. Mi smo tijekom ovih godina znali u akciji sakupiti više od 100 tona otpada, koji smo kasnije zbrinuli, dakle, ali isto tako moram napomenuti da grad Vrbovsko već duži niz godina, to je od 2018. zbrinjava svoj otpad na Marišćini. Dakle, mi smo poduzeli sve ono što smo po pitanju zbrinjavanja otpada mogli poduzeti i upravo stoga dajemo veliku pažnju tome da nam grad bude čist i uredan, a ujedno ove akcije služe i kao edukacija za naše ljude. Nastavljamo našu priču o akciji čišćenja u Vrbovskom. Tko sve sudjeluje, gospodine Mufić? Pa gledajte, spomenuo sam da tu sudjeluje 180 ljudi, dakle to su predstavnici i naših trgovačkih društava i gradskih ustanova, ali i gotovo svih udruga sa području grada koje se financiraju iz gradskog proračuna. Isto tako moram reći da je to jedna velika akcija i da mi nastojimo upravo najmlađe potaknuti da u akcijama sudjeluju, ali vam moram reći da se vrlo često odazivaju i naše udruge umirovljenika, stoga evo koristim ovu priliku da se svim sudionicima akcije zahvaljujem, zaista je akcija vrijedna spomena, a ona zapravo i vidi se rezultat ovih akcija ako malo prošetate više područjem grada Vrbovskog. Odlično, hvala vam na razgovor. Hvala i vama. Nastavljamo našu priču o akciji čišćenja Očistimo naš grad u Vrbovskom. Gospođa Tatjana Kušić, stručna suradnica u uredu gradonačelnika, naša iduća gošća. Lijep pozdrav, Tatjana. Dobar dan. Lijep krajolik, odnosno lijepa okućnica iza nas, a iza toga stoji jedna lijepa priča. O čemu se radi? Pa evo, ako prioritet grada Vrbovskog je naravno ljepši, čišći okoliš, pa eto, o tom svjedoči i ova današnja akcija Očistimo svoj grad, ali i niz drugih programa koje provodi grad Vrbovskom tijekom čitave godine u cilju edukacije svih naših mještana, posebno onih najmlađih već od vrtićke dobi, kako na koji način zbrinuti otpad, reciklirati, kako bi naravno svi zajedno od najmlađih dana njegovali tu kulturu ljepšeg i čišćeg mjesta i okoliša. Naravno, jedan od programa je i ekološko-edukativna akcija Volim Hrvatsku, volim Vrbovsko, biramo najljepšu kuću sa okućnicom. Grad Vrbovsko je akciju pokrenuo nakon nekoliko godina pauze i to prošle godine. Dakle, naravno, nama je cilj da nam se uključe naši mještani i svi naši poslovni subjekti, jer lijepo je početi iz svojega dvorišta, na taj način eto podižemo i standard života, življenja u samome gradu Vrbovskom, pružamo jednu lijepu dobrodošlicu svim našim posjetiocima, turistima, ali naravno i poslovnim partnerima. Zašto smo baš ispred ove okućnice? Tako je, evo, mi se nalazimo sada ispred ove lijepe okućnice, privatne kuće gospođe Ane Tkalčević. Ona je jedna od prošlogodišnjih nagrađenih sudionika. Vidi se i zbog čega. Ove godine natjecat ćemo se u tri kategorije. To je izbor najljepše okućnice privatne kuće, izbor okućnice smještaja u domaćinstvu i naravno okoliš pravne osobe. Tu se mogu prijaviti i ustanove.
dakle naravno i terase lokala. Novčane nagrade, odnosno poklon bonovi su vrlo vrijedni, pa se eto valja malo i potruditi. Dakle, prvi poklon bon je 1000 kuna, drugo mjesto nam je 700 kuna poklon bon i treće mjesto je 500 kuna, naravno po svim tim kategorijama i moći će se iskoristiti za nabavu cvjetnih sadnica i svega onog što je potrebno za jedan ljepši i bogatiji vrt. Odlično, evo, kaže se više cvijeća, manje smeća, ali tako, a vidim da vi to itekako provodite u Vrbovskom. Tako, ja bih samo dodala da se svi mogu prijaviti do 15. srpnja, dakle vremena još ima, putem prijavnog elektronskog obrasca koji se nalazi na stranicama grada Vrbovskog. Odlično, hvala vam puno na razgovoru i puno uspjeha u ovakvim ekološkim akcijama i u budućnosti. Toliko, poštovani gledatelji, ovoj emisiji, lijep pozdrav iz Vrbovskog.